Jedan od osam smrtnih slučajeva u Europi može se povezati s onečišćenjem, pokazuje to izvješće Europske agencije za okoliš iz 2020. godine. Zaštita europskih prirodnih resursa i ekosustava široko je prepoznata kao važan čimbenik u funkcioniranju zdravog gospodarstva i društva. Europski ured za zaštitu okoliša smjestio je moju zemlju Hrvatsku među četiri države članice koje imaju najtransparentniji sustav nadzora i izvješćivanja o industrijskim onečišćenjima u Europskoj uniji. Uredba o odgovornosti poduzeća za štetu u okolišu ELD čini osnovu za nacionalne zakone, a temeljno načelo direktive je osigurati da tvrtke, operateri ili drugi čije su aktivnosti prouzročile okolišnu štetu budu pravno i financijski odgovorni. Diljem Europske unije i svijeta svjedočili smo neobjašnjivim uginućima riba, zamućivanju jezera i rijeka, te onečišćenjima mora uslijed industrijskih nesreća ili havarija. Lanac odgovornosti u takvim slučajevima mora biti transparentan, a odgovorni moraju biti sankcionirani. ELD bi se treba uskladiti sa zakonodavstvom o građanskoj odgovornosti za članove odbora tvrtki koji neodgovornim odlukama nanose štetu u okolišu. Financijske posljedice štete u okolišu za onečišćivača moraju biti u skladu s onečišćenjem. Mnogo je područja na kojima je direktiva nejasna, posebice kada je riječ o očuvanju bioraznolikosti, i vjerujem da na tome treba raditi u budućnosti, kako bi ona odražavala naš strateški zaokret sadržan u ostalom u zelenom planu i strategiji bioraznolikosti.